Postoji nešto što se događa kada čovjek padne na koljena i odluči, ne iz navike, ne iz straha, nego iz vjere, da neće odustati. Nešto što se pomiče u duhovnom svijetu, nešto što se ruši, nešto što se otvara. I upravo to je ono o čemu ćemo govoriti danas. Ako si ovdje u ovom trenutku, gledajući ovo, pitaj se koliko puta si se molio za istu stvar i ničega, koliko puta si osjetio da nebo šuti, koliko puta si bio blizu da odustaneš od vjere u ono što Bog može učiniti. Ostani sa mnom, jer postoji pitanje koje ću ti postaviti sada, a odgovor ćeš dobiti tek na kraju. I kada ga dobiješ, nešto u tebi će se zauvijek promijeniti. Pitanje je ovo: zašto se neki mole godinama bez rezultata, a drugi se mole 7 dana i vide nemoguće postati stvarnost? Ima nešto što razdvaja te dvije vrste molitve i nije to glasnoća, nije to broj sati, nije čak ni pobožnost. Postoji jedan element, jedna duhovna ključanica i kada pronađeš pravi ključ, nebo se otvara. Zamišljam to kao čovjeka koji stoji ispred zatvorenih vrata, kuca svaki dan, kuca godinama, vrata se ne otvaraju, ali netko mu jednog dana stavi pravi ključ u ruku i vrata se otvaraju sama od sebe, bez sile, bez borbe, samo se otvaraju. Bog te danas nije slučajno doveo ovdje. Ne vjerujem u slučajnosti kada je u pitanju Božja riječ. Postoji razlog zašto upravo ti u ovom trenutku svog života gledaš ovo. Bog želi okrenuti stranicu. Želi da vidiš ono što si prestao očekivati. Želi da tvoja vjera dobije novi dah i to danas. Znam da postoje ljudi koji gledaju ovo i nose nešto teško. Možda je to boračka situacija koja traje godinama. Možda je to odnos koji se raspada. Možda su to financije koje ne dolaze u red, posao koji ne ide naprijed, zdravlje koje ne napreduje, mir koji se ne vraća. Znam to jer sam čuo 1000 takvih priča i jedna od njih je priča Branimira Horvata iz Varaždina. Branimir ima 47 godina, radi kao vozač teških teretnih vozila i 3 godine je molio za isto, za pomirenje s ocem s kojim nije govorio dulje od 10-ljeća. Svaki put kad bi se molio, osjećao bi nešto poput zida, kao da molitva odlazi do stropa i pada natrag. Govorio mi je: molim se, ali ne vjerujem da se nešto može promijeniti. Previše je prošlo. I upravo ta rečenica, previše je prošlo, bila je zatvorena vrata. Ne situacija, ne prošlost, nego uvjerenje da je Bog ograničen vremenskim protokom. Branimir je jedne noći, umoran i na kraju snaga, sjeo i rekao Bogu: ne znam kako više moliti, ali ne odustajem. I 7. dana, bez objašnjenja, bez prethodnog dogovora, otac ga je nazvao. Nakon 11 godina. Rekao je samo: sine, treba mi tvoj glas. Branimir je plakao sat vremena i ja ga razumijem, ali pitam te sada, što se promijenilo tih 7 dana? Samo molitva ili nešto više od toga? Isus kaže u Matejevom evanđelju 7. poglavlje 7. redak: tražite i dat će vam se, tražite i naći ćete, kucajte i otvorit će vam se. Ova rečenica u izvorniku grčkog teksta nosi glagolski oblik koji označava kontinuiranu, neprestanu radnju. Nije jednom zatražite, nije pokušajte jednom, nego traži i ne prestaj tražiti. Kucaj i ne prestaj kucati. To je Božja uputa za nemoguće. Znači da nebo ne ignorira tvoju molitvu, nebo čeka tvoju ustrajnost. Ali onda dolazi pitanje koje muči mnoge: ako je Bog svemoguć i dobar, zašto čeka? Zašto ne odgovori odmah? I tu počinje pravo duhovno razumijevanje koje mnogi nikada ne dobiju. Postoje 3 razloga zašto se molitva blokira i sva 3 su prisutna u životima mnogih vjernika koji nisu ni svjesni toga. Prvo su obiteljski obrasci, generacijske sheme ponavljanja. Zamislite obitelj u kojoj svaka generacija dolazi do iste točke i stane. Djed je izgubio posao u 50.
Otac u 50. Sin počinje osjećati isti strah u 49. To nije slučajnost. To je duhovna nit koja se prenosi, zapisana ne u genima nego u duhovnoj povijesti obitelji. Ako nikad nije prekinuta, nastavlja se. Vidio sam to u obiteljima iz Splita, Osijeka, Rijeke, Petrinje. Uvijek isti obrazac, samo različita lica. Drugo su izgovorene riječi i deklaracije negativnosti. Koliko puta si rekao, i to ne nužno zlonamjerno, nikad se to neće promijeniti, tako je to u našoj obitelji. Ja jednostavno nemam sreće. Svaka ta rečenica je duhovna deklaracija i one imaju stvarnu težinu u nevidljivom svijetu. Treće su skrivene duhovne opresije, veze s prošlošću koje nisu prekinute, neoproštenje koje nosi čovjek godinama, strahovi koji su postali uvjerenja, navike koje su otvorile vrata mraku. Dobra vijest, i slušaj ovo pažljivo, jest da postoji molitva koja lomi sve troje. Postoji princip koji, kada se primijeni s pravim srcem i pravom ustrajanošću, mijenja atmosferu oko tebe, mijenja tijek situacija i otvara ono što je zatvoreno godinama. Ali moram te upozoriti na nešto. Dok budeš primjenjivao ono što ćeš naučiti danas, možeš naići na otpor. Možda ćeš postati iznenada umoran baš kada kreneš moliti. Možda će ti mobitel zazvoniti, dijete početi plakati, misli krenuti lutati. To nije slučajnost. To je reakcija duhovnog svijeta na tvoju odluku. Zato, prije nego što nastavimo, izgovori naglas. U ime Isusa Krista, svaki duh koji pokušava prekinuti ovu molitvu i ovo primanje, vezan je sada. Moj um je slobodan, moje srce je otvoreno, moje uši su spremne. Ako ti je ovo danas dotaknulo srce, stavi like i podijeli ovaj video s nekim koga voliš, osobom koja i sama treba čuti da nemoguće može postati stvarno. Napiši u komentarima jednu jedinu riječ, 7, samo tu riječ. Jer to je tvoj znak Bogu i zajednici da si spreman ući u 7 dana molitve. I ako imaš svjedočanstvo, koliko god staro bilo, napiši ga ispod. Jer tvoje iskustvo može biti ključ koji nekome drugome otvori vrata. Želi ti reći i nešto o 2 knjige koje su promijenile tisuće života ovdje među nama, Hrvatima i Srbima. Znam ljude koji su nosili duhovno iscrpljenost i unutarnje rane, poput Branimira kojeg sam upravo spomenuo, i koji su pronašli u ovim knjigama nešto što im nijedna propovijed nije dala na isti način. Prva knjiga zove se Utvrda duše i govori o tome kako izgraditi unutarnju duhovnu tvrđavu, kako produbiti molitvu, kako ostati čvrst u bitkama koje dolaze. Nije ovo knjiga za početnike, ovo je knjiga za one koji žele ići dublje. Druga knjiga zove se Kad Bog obnovi ono što je bilo slomljeno i govori točno o onome što Branimir nije vjerovao da je moguće, da Bog ulazi u ono što je razrušeno, u ono što je izgledalo gotovo zauvijek i obnavlja. Baš kao što je obnovio odnos između oca i sina nakon 11 godina. Link je u opisu i u prihvaćenom komentaru. Tko je već pročitao, molim te, ostavi recenziju na Amazonu. Svaka recenzija pomaže drugoj duši da pronađe ove stranice. Iza svakog ponavljajućeg problema postoji nevidljiva borba. Pavao u poslanici Efežanima, 6. poglavlje, 12. redak, kaže jasno: jer naša borba nije protiv krvi i mesa, nego protiv poglavara, protiv vlasti, protiv vladara ovoga tamnog svijeta, protiv duhovnih sila zla na nebeskim visinama. Ovo nije metafora. Ovo je stvarnost. Kada netko gubi posao iznova i iznova, kada brak propada bez jasnog razloga, kada djeca odlaze od vjere jednu po jednu generaciju, to nije samo loša sreća. To je duhovna batala koja nije nikada izravno adresirana. Viđao sam ljude iz Dubrovnika, iz Slavonskog Broda, iz Zadra,
koji su s nevjericom slušali kada bi im se objasnilo da ono što ih tišti nije samo teško vrijeme, nego aktivna duhovna opresija koja traži svjesno i autoritativno rješavanje. I tu dolazimo do korijena. Jedna od najčešćih duhovnih vrata koje neprijatelj koristi jest strah. Ne strah kao emocija, nego strah kao uvjerenje. Što ako se ne promijeni? Što ako nisam dovoljno dobar za Božji odgovor? Što ako je već prekasno? Svaki od tih strahova je lažna premisa koja blokira protok vjere, jer vjera i strah ne mogu istodobno vladati istim prostorom. Isus kaže u Markovom evanđelju, 11. poglavlje, 24. redak: Zato vam kažem, sve što god zamolite u molitvi, vjerujte da ste primili i bit će vaše. Primijetite, ne vjerujte da ćete primiti, nego vjerujte da ste primili. Sadašnje savršeno. Vjera koja prima prije nego vidi. Zvuči mi kao da treba ispričati i ono što se dogodilo Vesni Štimac iz Siska. Vesna ima 38 godina i radi kao učiteljica u osnovnoj školi. Dolazila je svake nedjelje na bogoslužje, pjevala, molila, ali u sebi je nosila nešto što nije ni sama potpuno znala nazvati. Bila je tjeskoba koja bi ju buđila u 3 ujutro, strah bez razloga, ponekad i panika usred mirnog dana. Liječnici su rekli da je sve normalno, ali nije bilo normalno, jer je taj strah bio prisutan već kod njene majke, a prema onome što zna i kod bake. 3 generacije iste tjeskobe. Vesna je primijenila ono o čemu danas govorim, 7 dana molitve s jasnom duhovnom autoritetom. 3. dana osjetila je nešto što opisuje kao toplo oslobađanje u prsima. 7. dana jutro je dočekala bez tjeskobe. Rekla je: Nisam znala da mir može biti ovako tih. Nisam ni znala da mi je nedostajao jer ga nikada nisam imala. Sada, 4 mjeseca kasnije, tjeskoba se nije vratila. Ali Vesna ti ne govori samo o miru, govori ti da je naučila nešto što je mnogi vjernici ne znaju. Autoritet u Kristu. To je srce svega. Nije glasnoća molitve. Nije emocija u molitvi. Nije ni broj sati. Isus kaže u Luki, 10. poglavlje, 19. redak: Evo dajem vam vlast da gazite po zmijama i škorpionima i po svoj sili neprijateljevoj i ništa vam neće nauditi. Vlast, egzousia na grčkom, znači ovlašteni autoritet. Kao policajac koji stoji na cesti i podiže ruku, automobili staju. Ne zato jer je fizički jači od automobila, nego zato jer ima autoritet. Kršćanin koji moli bez znanja svog autoriteta moli kao netko tko se moli da policajac dođe i zaustavi promet. Ali Bog ti je već dao bedž, već ti je dao autoritet. Pitanje je, znaš li ga koristiti? Moć bez znanja ne transformira. I upravo zato mnoge molitve ostaju bez odgovora, ne zato što Bog ne čuje, nego zato što vjernik ne zna što ima. Sada ti donosim 3 stupa metode za 7 dana molitve koja mijenja nemoguće. Prvi stup je iskreno pokajanje, ne ritualno ponavljanje oprosti mi grijehe, nego svjesno i specifično prepoznavanje onog što je razdvojilo tvoje srce od Božjeg srca. Možda je to gorčina prema osobi koja te povrijedila. Možda je to navika koja je postala idol. Možda je to dugo nošeno neoproštenje. Prva Ivanova poslanica, 1. poglavlje, 9. redak kaže: Ako ispovijedamo svoje grijehe, vjeran je i pravedan da nam oprosti grijehe i očisti nas od svake nepravednosti. Praktična primjena. Prvog dana uzmi papir i napiši što te teško drži u duši. Nije to za tuđe oči, nego za tvoj susret s Bogom. Izgovori to glasno pred njim. Imenuj. Drugi stup je nepokolebljiva vjera. Vjera nije osjećaj. Vjera je odluka. Hebrejima 11. poglavlje, 1. redak. Vjera je pak pouzdanje u ono čemu se nadamo, uvjerenost o stvarima koje ne vidimo. Svaki dan u prvih 7 dana izaberi vjerovati, čak i kada ne osjećaš ništa, naročito tada.
Jer upravo u tišini Bog gradi temelje odgovora. Praktična primjena, svaki dan izgovori naglas, vjerujem da si mi odgovorio, hvala ti jer si vjeran. Treći stup je proročka deklaracija u skladu s riječju. Ovo je možda najmoćniji i najzaboravljeniji element molitve. Izreke, 18. poglavlje, 21. redak, smrt i život u vlasti su jezika. Tvoje riječi imaju duhovnu težinu. Kada deklariraš Božju riječ u prvom licu nad svojom situacijom, pokrećeš duhovne procese. Praktična primjena. Svaki dan izaberi jedan biblijski redak i izgovori ga kao svoju osobnu deklaraciju. Elija je molio za kišu 7 puta. Ne jednom, ne 2 put, 7 puta. I 7. puta oblak velik kao dlan i kiša je došla. Prva knjiga o kraljevima, 18. poglavlje. Zašto 7 puta? Ne zato što Bog nije čuo prvog, nego zato što je vjera trebala biti istrajana, a ne impulzivna. Zamislite sjeme u zemlji. Dan 1, ništa. Dan 3, ništa. Dan 6, ništa. Dan 7, probija se klica. Nije to jer ništa nije radilo tih 6 dana. Radilo je sve, samo ispod površine gdje oko ne vidi, ali gdje korijen raste. Tvoja 7 dana molitve su kao sjeme koje raste ispod površine tvog života. I 7. dana klica. Imam sreću da sam upoznao Tomislava Barišića iz Karlovca. Tomislav ima 52 godine, radio je godinama kao elektriničar, a onda je izgubio posao u 50. isto kao njegov otac, isto kao djed. Bio je uvjeren da je to prokletstvo. Njegova žena je počela gubiti vjeru u brak jer je Tomislav bio sve zatvoreniji, sve mračniji. Nije govorio o tome, Hrvati rijetko govore, ali je plakao sam noću u garaži. Nečakinja mu je poslala link na jednu molitvu. Tomislav je počeo moliti pomalo s nevjericom, ali nastavio. 5. dana počeo je osjećati nešto što opisuje kao laganoću u grudima. 7. dana nazvao ga je bivši kolega s prijedlogom za posao, bolji od prethodnog. Ali veća promjena nije bila posao, bila je unutarnja. Tomislavova žena mi je pisala, moj muž se vratio, ne posao, nego on. Generacijski obrazac je prekinut. Nije prekinut promjenom okolnosti, prekinut je duhovnom odlukom čovjeka koji je rekao, ovo završava sa mnom. Sada te pozivam da staneš ispred svog obiteljskog nasljeđa i pogledaš, postoje li obrasci koji se ponavljaju, bolest koja kruži, financijski slom koji pogađa svaku generaciju, odnosi koji se raspadaju, ovisnosti, nesreće, prijevare. Ovo nije optužba prema tvojim prethodnicima. Oni su možda i sami nosili ono što nisu znali kako slomiti. Ovo je poziv na svjesnost i onda odluka, ovo završava sa mnom. Ne sutra, nekada budem spremniji, nekada mi okolnosti budu bolje. Sada, jer Bog ne čeka tvoj savršeni trenutak, čeka tvoju savršenu odluku. Krv Isusa Krista nije simbol, nije metafora, nije pobožna fraza. Otplate, 12. poglavlje, 11. redak u otkrivenju kaže, a oni ga pobjeđuju krvlju jagančevom i riječju svjedočanstva svoga. Krv je osnova svake duhovne pobjede. Kada pozivam krv Isusovu u molitvi, nije to magija, to je prepoznanje da je Krist platio savršenu cijenu za moje oslobođenje. Isus na križu nije samo umro za grijehe, preuzeo je svaku kletvu, svaki lanac, svaki generacijski teret. Galatima, 3. poglavlje, 13. redak. Krist nas je otkupio od kletve zakona, postavši za nas kletva. To znači, svaki teret koji si mogao nositi, Isus je nosio umjesto tebe. Pitanje je, prisuvaješ li mu taj teret ili ga još uvijek nosiš sam? Razlika između molitve iz straha i molitve iz vjere ogromna je. Molitva iz straha kaže, Bože, molim te, ako hoćeš, ako sam vrijedan, ako je moguće, možda bi mogao nešto učiniti. Molitva iz vjere kaže, Oče, ti si rekao, ja vjerujem. Tvoja riječ je istina, stojim na njoj.
Rimljanima, 8. poglavlje, 15. redak. Jer niste primili duh ropstva da se opet bojite, nego ste primili duha posinstva kojim vičemo, Aba, Oče. Aba nije formalno obraćanje. To je intimnost djeteta prema ocu. To je povjerenje koje ne pita jesi li dobar prema meni, jer zna odgovor. Iz tog mjesta molimo 7 dana. Želi mi nešto reći i priča Mateje Perković iz Šibenika. Mateja ima 44 godine, radi kao medicinska sestra na hitnoj i posljednjih 5 godina prolazila je kroz ono što su joj psihijatri dijagnosticirali kao hronični depresivni poremećaj. Uzimala je terapiju, dolazila na razgovore, ali osjećaj tmine se vraćao. Mateja je bila vjernica. Išla bi na misu, molila Zdravo Marijo, ali nije znala što znači duhovna borba u direktnom smislu. Jedne noći u 3 ujutro nije mogla spavati, otvorila je YouTube i naišla na video o duhovnoj autornosti. Nešto je u njoj kliknulo. Počela je moliti drugačije, s autoritetom, s deklaracijama, s prizivanjem krvi Isusove. Prvog dana ništa, drugog ništa. Trećeg plakala sat vremena, ali ne iz tuge, nego iz nekog čudnog oslobađanja. Rekla mi je, nije to bio osjećaj sreće. Bio je osjećaj da netko skida ruksak s mojih leđa koji sam godinama nosila i zaboravila da ga nosim. 4. dana je spavala bez noćnih mora, prvi put u godinama. 7. dana jutro je dočekala i osjetila, željela je živjeti. To ne zvuči kao mnogo, ali za osobu koja godinama nije htjela jutro, to je sve. Mateja je nastavila s terapijom. Bog liječi kroz medicinu i kroz molitvu, nije tu kontradikcije, ali dodala je dimenziju duhovne borbe u svoju svakodnevicu i njen život se promijenio fundamentalno. Priča mi ovo s mirom u očima koji nije bio tamo 5 godina. Kada slomiš generacijski obrazac ili duhovnu opresiju, posao nije gotov. Isus govori u Matejevom evanđelju, 12. poglavlje, 43. do 45, redak o nečistom duhu koji izlazi, luta pustinjom, vraća se i nalazi kuću, pometenu i uređenu, i dovodi 7 gora duhova. Ovo nije slika da vjerniku nema spasa, ovo je upozorenje da prazninu treba napuniti. Kada slomiš strah, napuni to prostorom hvalospjeva. Kada slomiš siromaštvo, napuni to zahvalnošću i darežljivošću. Kada slomiš samoću, napuni to zajednicom. Psalam 121, 7. redak kaže, Gospodin te čuva od svakoga zla, čuva dušu tvoju. Ali čuvanje nije pasivno, zahtijeva tvoju suradnju. Ostani u riječi, ostani u molitvi, ostani u zajednici vjere. Marko Živković iz Bjelovara bio je u situaciji u kojoj doslovno nije mogao biti u svom domu, toliko je atmosfera bila teška. Nije znao opisati zašto, ali ulazak u kuću donosio mu je tjeskobu, sukobe, mrak. Djecu su sva 3 imala iste noćne more. Žena je počela piti. Nije bila alkoholičarka, ali je vino postalo njezin bijeg. Marko je na nagovor prijatelja počeo moliti nad domom. Doslovno hodao po sobama, deklarirao psalam 91, mazao dovratnike uljem, ne iz praznovjerija nego kao vanjski čin unutarnje vjere. 8. dan žena je sama od sebe izlila vino u sudoper, djeca su se prestala buditi noću, a Marko kaže da je atmosfera u kući fizički drugačija. Kao da je netko otvorio prozor koji je bio zatvoren godinama. Katkada to nije samo o osobnoj molitvi, ponekad je bitka za prostor u kojem živiš. Sada ćemo moliti zajedno, ako možeš ustani, ili bar sjedni uspravno, stavi ruku na srce, zatvori oči ako možeš. Ovo nije performans, ovo je susret. Nemoj ponavljati ove riječi poput mantri, izgovaraj ih s namjerom, jer nebo čita srce. Oče nebeski, dolazim pred tebe danas ne kao stranac, nego kao tvoje dijete.
Znam da ne zaslužujem to samo po sebi, ali znam da si Isus Krist platio svaku cijenu da ja mogu slobodno ući. Zbog toga s pouzdanjem stojim pred tobom sada. Oprosti mi sve što je razdvojilo moje srce od tebe. Opraštam sebi neuspjehe koje sam nosio kao sramotu. Opraštam osobama koje su me povrijedile, ne jer je to lako, nego jer ne želim više biti zarobljeni njihovom prošlošću. Puštam. U ime Isusa Krista odričem se svakog duhovnog nasljeđa straha koje je prošlo kroz moju obitelj. Odričem se svakog uvjerenja da je moja situacija bezizlazna. Odričem se svake lažne nevolje nad mojim životom, mojom obitelji, mojim domom, mojim financijama, mojim zdravljem. Svakom duhu koji je držao ta vrata zatvorenima, kažem u ime Isusa Krista Nazarečanina, tvoja vlast nad mim životom je slomljena sada. Križ je bila tvoja poraza, uskrsnuće je bila moja pobjeda. Primjenjujem krv Isusa Krista nad svakim područjem svog života, nad mojim umom, mir koji nadilazi svako razumijevanje, nad mojim tijelom, zdravlje i snaga, nad mojim odnosima, obnova i pomirenje, nad mojim financijama, otvorena vrata i Božju opskrbu, nad mojim domom, tvoja prisutnost i zaštita. Deklariramo, ja nisam žrtva okolnosti, ja sam Božje dijete, opremljeno autoritetom Krista. Ja nisam zarobljenik prošlosti, ja sam slobodan. Strah nije moj vlasnik, vjera jest moja stvarnost. Prorokujemo nad ovim tjednom, ovo je 7 dana koji mijenjaju tijek mog života, nebo je otvoreno. Odgovor je u putu, nemoguće postaje moguće, 1000 anđela je u pokretu. Zahvaljujem ti, Oče, jer si vjeran i jer već dižeš ono što je palo, obnavljaš ono što je slomljeno i otvaraš ono što je zaključano. Amin. Sada te molim da učiniš ovo. Iduća 7 dana, svaki dan u isto vrijeme ako možeš, ujutro je idealno, ponovi ovu molitvu. Ne treba trajati sat vremena, može biti 10 minuta iskrenog srca, ali budi namjeran, budi dosljedn, napiši datum kada si počeo, svaki dan dodaj jednu deklaraciju Božje riječi, svaki dan zahvali za ono što još ne vidiš i budi otvoren, jer Bog ponekad odgovara na načine koje nismo ni zamislili. Mila Krstić iz Vukovara, 31 godinu ima. Radi kao knjigovodkinja. Počela je moliti ovako 7 dana. Prvog dana ništa. Drugog nemir, htjela je prekinuti. Trećeg plakala bez razloga, ali osjetila olakšanje. Petog, njezin sin koji s njom nije govorio 3 mjeseca poslao je poruku. Mama, mogu li doći sutra? 7. dana sin je stigao. Sjeli su za stol, razgovarali su 5 sati. Mila kaže da nije ni tražila pomirenje s njim u toj molitvi. Tražila je mir u svom srcu. A Bog je dao više nego što sam zamolila, rekla je. Sada te upozoravam. Može se dogoditi da osjetiš poriv da prekineš ove 7 dana. Možda ćeš biti izuzetno umoran upravo u trenutku molitve. Možda će se pojaviti situacija koja izgleda kao dokaz da ništa ne funkcionira. Možda će doći glas u glavi koji kaže beskorisno je, nisi se promijenio, Bog te ne čuje. To je reakcija duhovnog otpora i to je dobar znak, jer neprijatelj ne reagira na ono što nema moć. On reagira na ono što je prijetnja. Tvoja ustrajnost u ovih 7 dana jest prijetnja tamnom carstvu nad tvojim životom. Stoji, ne odustaj. I sada, odgovor na pitanje s početka. Zašto se neki mole godinama bez rezultata, a drugi se mole 7 dana i vide nemoguće? Razlika je u 3 stvari. Autoritet, znanje tko si u Kristu, vjera, odluka da vjeruješ čak i bez osjećaja i ustrajnost, odbijanje odustati. Nije tajna, nije formula, nije magija. To je jednostavno hodanje u onome što Bog već jest, a ti još nisi u potpunosti uzeo. Branimir je to uzeo, Vesna je uzela, Tomislav je uzeo, Mateja je uzela, Marko je uzeo, Mila je uzela.
i ti možeš uzeti već danas. Prorokujemo nad tvojim životom. Ovo je početak novog poglavlja. Ono što je čekalo tvojih 7 dana molitve, odgovor je već u pokretu. Nebo nije daleko, nebo je prisutno tamo gdje je vjera. Tvoja obitelj ulazi u novo nasljeđe, tvoje zdravlje prima Božju intervenciju, tvoje financije kreću prema otvaranju, tvoji odnosi ulaze u obnovu, tvoj mir, onaj mir koji nadilazi svako razumijevanje, dolazi kući. Nastavi se hraniti riječju svaki dan, pronađi zajednicu koji te gradi, moli se ne iz straha nego iz ljubavi i povjerenja, jer si dijete kralja. Ako ti je ovaj video bio blagoslov, podijeli ga sada s nekim kome treba. Napiši komentar s jednom riječju 7 i ako imaš svjedočanstvo, objavi ga ispod. Jer tvoja priča može biti ono što nekome drugome daje hrabrost da izdrži do 7. dana. I još nešto, ako si gledao ovu priču o Branimiru, Vesni, Tomislavu i svima koji su prošli taj put 7 dana, i ako osjećaš da u tebi još ima ranjenih mjesta koja trebaju dublje liječenje, onda ti kažem otvoreno i bez pretjerivanja, postoje 2 knjige koje su tisućama ovdje, Hrvatima i Srbima, donijele upravo ono što nijedna propovjed nije mogla sama. Utvrda duše, za one koji žele izgraditi unutarnju tvrđavu, koji žele znati kako ostati čvrst kada se sve trese, koji žele dubinu u molitvi, a ne samo emocije. I kad Bog obnovi ono što je bilo slomljeno, za svakoga tko je, poput Branimira, mislio da je previše prošlo, previše slomljeno, previše daleko i otkrio da Bog ulazi upravo tamo gdje mi kažemo gotovo. Ove knjige nisu za police, jesu za čitanje, za podvlačenje, za plakanje nad njima. Link je u opisu i u prikvačenom komentaru. Tko je već čitao, ostavi recenziju na Amazonu. Svaka zvijezdica je duhovni dar drugoj duši koja traži put van iz tame. I hvala vam svima koji svakodnevno podupiraju ovaj posao molitvom, riječima i donacijama. Vi ste suradnici ovog ministarstva. Ti si slobodan. Ti si zaštićen. Ti si pobjednik, ne po snazi nego po onome koji te drži.